Prostorije Hrvatskog kulturnog društva ŠID bile su mjesto okupljanja svirača i folkloraša iz Resena iz Sjeverne Makedonije i domaćina iz ŠID-a. Kulturno-umjetničko društvo Taše Miloševski održalo je koncert i prikazalo dio bogate kulturne tradicije koju baštini makedonski narod. Kulturno-umjetničko društvo Taše Miloševski iz makedonskog grada Resena održalo je koncert u ŠID-u, a ugostilo ih je Hrvatsko kulturno društvo ŠID. Suradnju između dvije udruge kulture inicirao je Branko Maretić, koji vodi Hrvatski kulturni centar Marko Marulić iz Bitole. Traje suradnju 9 godina i međutim, kako su se vremena mijenjali, došli smo do zaključka da bi bilo dobro ove godine da ponovo uspostavimo. Prije 9 godina imali smo drugo kulturno-umjetničko društvo Pletenka, a ovaj put imamo kulturno-umjetničko društvo Taše Miloševski iz Resena i tako je na ovo zgodna prilika da učvrstimo ovu našu kulturnu suradnju, da obogatimo i da obogatimo na jedan način i Hrvate ovdje u ŠID-u. Na taj način i naša intencija našeg udruge je upravo tome, ne samo da dolaze Hrvatska kulturna društva Makedonije, nego i da hrvatska publika vidi makedonsku dio kulture. Mi smatramo da je to najbolji način približavanja dvaju prijateljskih naroda, hrvatskog i makedonskog. Gosti iz Resena predstavili su jedinstvene plesove i običaje svog kraja, ali i cijele Makedonije koji su se pomiješali sa zvucima srijemske tamburice. Do sad imamo dobro iskustvo sa svih hrvatskih društava u saradnji, nadamo se da će bude to i za ovo društvo. Što je nešto što ćete izvesti, pokazati? Mi izvodimo otprilike koreografiju iz cijele Makedonije. Ovdje ćemo izvesti nešto na autohtono koji je od naši region, Prespanski region, pa onda imamo od Marijovski region i još dve postanovke koje su iz istočne Makedonije. Ovaj događaj je posljedica lepe saradnje od prije 9 godina između u to vrijeme počasnog konzula Republike Hrvatske u Republici Makedoniji, Sjevernoj Republici Makedoniji, Branka Maretića i naše udruge. Bilo nam je ponuđeno da ih ugostimo. Radi se o udruzi folklornog ansambla Pletenka iz Bitole i mi smo ih 2017. ugostili. Nakon toga na tom principu reciprociteta smo sudjelovali, mislim da je bila 49. manifestacija folklora udruga iz celog sveta međunarodna i tu smo doživjeli i lepa iskustva i predstavili se jednoj široj zajednici. Nakon ŠID-a KUD Taše Miloševski svoju turneju nastavlja u Hrvatskoj, gdje će sudjelovati na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, nakon čega slijedi Split.